Humanitarna organizacija Sandžaka iz Danske je obezbijedila izuzetno vrijednu medicinsku pomoć koju je donirala Centru za humanitarni rad Hajratu kako bi isto donirala državi Crnoj Gori uz molbu da se sredstva doniraju bolnicama u južnom dijelu Sandžaka koje su u dosta zapostavljenom stanju. Ispred humanitarne organizacije Sandžak se ovim putem zahvaljujem kao predsjednica organizacije dobrovoljnima koji su sakupljali medicinsku opremu, školsku opremu. To nam je bio cilj od kako ova organizacija Sandžak postoji, kako da pomognemo financijski, tako i da pomognemo opremama kao što su sad ove koje smo poslali. Mi imamo akcije koje traju već nekoliko mjeseci u vidu stipendije, u vidu pomaganja institucija koje se nalaze u Sandžaku, kako financijski, tako i u vidu kao, na primjer, ova medicinska i školska oprema ili u vidu sakupljene garderobe koju eto šaljemo za Sandžak. To prilikom je državi Crnoj Gori Centar za humanitarni rad donirao vrijednu opremu u vidu kreveta, ličnih kreveta za pacijente i invalidki koji to je ostalih pomagala. Također u tom kontingentu koji su poslali, po kojoj je udruženje Sandžak poslalo iz Danske, nalazilo se još nekih kako da kažem, nalazile su stolice, klupe za opremu škola, vrtića i za osobe koje su nepokretne. Pored kreveta, tu je još mnogo drugih vrijednih stvari što se može vidjeti u specifikaciji koja je donirana. To će mnogo značiti bolnicama koje se nalaze u južnom dijelu Sandžaka, sjeveru Crne Gore, s obzirom da se nalaze u dosta lošem stanju, znači u ovom prilikom apelujem u državi Crne Gore. Zato opremu dodijele upravo bolnicama koje sam pomenuo. Centar za humanitarni rad Hajrat će nastaviti da sprovodi akcije, a iste zavise od vakifa i donatora. Ovom prilikom pozivaju sve one koji su u mogućnosti da pomognu finansijski i na druge načine kako bi olakšali život mnogima kojima je pomoć potrebna.